Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dobar dan, dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Mladi u centru. Moje ime je Filip Badovinac, a naša današnja gošća je predsjednica Savjeta mladih grada Karlovca, Stela Žea. Stela, dobro nam došla. Hvala, još bolje vas našla. Stela, dakle, evo, danas nismo još imali u ovim našim emisijama nikako da se uhvatimo i da ugostimo nekog od članova Savjeta mladih. Pa evo, prije svega možda da nam predstaviš Savjet mladih. Čim se Savjet mladih bavi i zapravo što Savjet mladih grada Karlovca je? Pa Savjet mladih grada Karlovca, kao i svaki drugi Savjet mladih, je tijelo koje se zalaže za potrebe mladih i pokušava povećati standard življenja mladih ljudi na području na kojem djeluje. Znači, bila to nacionalna, lokalna ili regionalna razina. Savjet mladih grada Karlovca djeluje kao savjetodavno tijelo gradskom vijeću i gradonačelniku i samim time ima direktan utjecaj na odluke koje se tiču mladih. Koliko dugo si ti već u Savjetu mladih? Evo, godinu dana je sad bilo, 15.3. smo oformljeni. A, super. Reci, molim te, na koji način zapravo, kako nekako djelovanje, imate nekakve sastanke, nešto, kako zapravo funkcionira Savjet mladih? Pa Savjet mladih održava redovite sjednice, također krenuli smo i sa radnim sastancima koji su neformalnijeg karaktera. Sjednice su ono zapravo što i na temelju čega se na nacionalnoj razini kad se radi statistika i kad se ocjenjuju savjeti mladih najviše ide po tom broju sjednica. Na sjednicama trebamo imati kvorum, tamo izglasavamo sve bitnije odluke koje se tiču savjeta i to bi zapravo bilo više manje to. Također nalazimo se u neformalnom smislu, mi članovi kad imamo neke ideje, nešto što želimo provesti. Eto. A reci mi koliko je članova savjeta mladih? 9 članova i svaki član ima svog zamjenika. Mi smo kao Savjet mladih grada Karlovca izuzetno ponosni što nama i zamjenici sudjeluju u radu, te zajedno sa član kad se glasa, znači glasaju samo članovi, ali najčešće to bude u dogovoru i sa svojim zamjenicima. Da, pošto su zamjenici, ovoga, kao što si rekla, prisutni na sjednicama. Dobro, a reci mi kako je tebi bilo nekako ono prvo iskustvo kao ulaska u Savjet mladih i kako su bila nekakva tvoja očekivanja, da li su se ta očekivanja ostvarila i tako dalje. Ok, znači Savjet mladih pa ispunio je moje očekivanje. Jako mi se sviđa rad sa mladim proaktivnim ljudima koji žele promjenu u gradu, koji se zalažu i za svoje i za tuđe dobro, znači dobro svih mladih. Isto tako sviđa mi se način što nas zapravo u gradu imamo dosta veliku podršku, što nas se sasluša, što se naše ideje uvaže i ne znam, zapravo od Savjeta mladih sam dobila ono što je sam očekivala, ono čim sam se nadala više nego očekivala. U pripremi emisije sam čitao kako je zapravo Karlovački savjet mladih primjer dobre prakse prema načinu kako su izabrani sami članovi ovog saziva, pa ako nam možeš reći nešto o tome. Pa da, evo, Savjet mladih grada Karlovca već je nekoliko puta na nacionalnoj razini izdvojen kao primjer dobre prakse, time što su članovi izabrani kroz javno predstavljanje gradskim vijećnicima. To je dobro iz više razloga, ali najbitnije je taj da zapravo oni mogu vidjeti s kakvim mladim ljudima će komunicirati, zato što nije životopis sve ono što imamo. Također je bitna i neka naša razina kojom se predstavljamo, jer zapravo mi jesmo tijelo koje se mora spustiti prema mladim ljudima i onda njihove ideje prenijeti na više razine, pa zbog toga upravo je bitno i da jesmo otvoreni i to javno predstavljanje je, ja mislim, gradskim vijećnicima jako olakšalo izbor. Pa da, je zasigurno nekako tako se i meni ovoga čini da je nije ono da je neko samo nekakva slova na papiru, već se dobije taj jedan osobni kontakt. Kako se tebi to svidjelo? Jesi imala tremu, nisi?
Pa naravno da jesam imala tremu, zato što bilo mi je stalo da uđem u savjet mladih, ali mislim da je to bila pozitivna trema i ne znam, nekako jako mi je drago bilo upravo zbog toga što smo se mi predstavili kao mi, što smo upoznali ljude koji možda nisu ušli u savjet mladih, ali ako možemo surađivati s njima, ne, svidio mi se taj koncept jako i mislim da je to nešto dobro i da je to nešto što treba ući u praksu svih savjeta mladih i općenito svih, svih biranja kandidata za nešto, da je bitno da se, da se predstave. Dobro, a reci mi kako si ti, evo kao, kao predsjednica savjeta mladih, sigurno imaš malo više obveza recimo nego što imaju ovoga člana, i kako si ti recimo zadovoljna sa komunikacijom između grada, gradskog vijeća i samog savjeta, sa tom nekom zajedničkom interakcijom, ajmo reći? Pa ja sam izuzetno zadovoljna, najviše tu mogu reći da sam zahvalna gradu, što ja sam mislila da to ima svaki grad, ali sam evo nedavno na konferenciji Savjeta za mlade Vlade Republike Hrvatske saznala da to većina gradova nema. Grad Karlovac ima višu stručnu suradnicu za rad s mladima, pa većina komunikacije teče preko nje i ona nam zapravo objasni kojoj osobi se u kojem trenutku trebamo obratiti, što smijemo raditi, što ne smijemo raditi, što je u našoj nadležnosti, što nije. I mislim da je to zapravo jako korisno i da nam uvelike olakšava posao. Isto tako, uprava nam izlazi u susret i članovi savjeta mladih su aktivni, znači nemam problema zapravo s ni jedne ni s druge strane. A posao predsjednika nije toliko, nije zapravo gotovo uopće veći od članova, jedino u nekim formalnostima što se tiče pisanja, potpisivanja nekih stvari, ali to je stvarno zanemarivo, mislim da svi radimo jednako. Dobro, reci mi šta misliš, kako se zapravo snalažiš ono kad si recimo prvi put imala nekako predstavljanje ovoga pred gradskim ovoga vijećem, kad si morala govoriti u ime savjeta, kako je to bilo iskustvo za tebe? Joj, pa prvi put sjećam se da mi je jako titro glas i da sam rekla evolucija umjesto evaluacija, što je bilo onako kao mali gaf, ali to je sve bilo od treme. Zapravo svaki put je sve lakše i lakše, svaki put se sve lakše i lakše postaviti. I nekako prvi put me izuzetno bilo strah da će mi postaviti neko pitanje na koje neću znati odgovor, ali onda sam shvatila da zapravo to je ono na čem radim i da znam odgovor na sve što me mogu pitati. E, tako da, ne znam, treme je svaki put sve manje i manje i mislim da svaki put sve više i više toga i ja, a i savjet mladih može ponuditi, predstaviti, zato što smo se i mi više hodali, prošli smo kroz jako puno edukacija i mislim da smo sigurni u sebe upravo zbog toga što se i povlačimo kao primjer dobre prakse gotovo svugdje gdje dođemo. Da, da, pa zapravo nekako onda uvijek se morate negdje predstavljati, pa onda nekako ta trema i mora biti ovoga i mora biti manja, ali da, evolucija, evaluacija, ne, pa mislim, siguran sam da je bilo simpatično svima, tako da i mislim, niko neće zamjeriti. Da, baš to. Ovoga. A reci, molim te, savjet mladih funkcionira, znači, iz godine u godinu prema programu rada. Kako se donosi taj program rada? Znači, program rada se donosi, znači, on je uvijek u skladu sa programom za mlade koji je u tom periodu na snazi. Znači, mi sad smo u izradi novog, ali o tom ću kasnije pričati, vjerujem. Program rada je dokument strateške prirode koji savjet mladih izglasa do 9. mjeseca i predstavi pred gradskim vijećem ako ga oni usvoje. To je, znači, naš program kojeg se mi moramo držati u idućoj godini. Jako je koristan dokument, koristan je iz razloga što se mi možemo pozvati, znači ukoliko nam gradsko vijeće ne želi s nečim izaći u susret, što se nama hvala Bogu još nije dogodilo, ali u slučaju da se dogodi, možemo se pozvati na to da to jesu izglasali i da zapravo su oni već dali svoju riječ da će nam to omogućiti. A savjet mladih raspolaže sa nekakvim budžetom? Da, savjet mladih grada Karlovca raspolaže s budžetom od 25.000 kuna. To je budžet za troškove savjeta. On je podijeljen u nekoliko kategorija gdje su edukacije, putni troškovi i slično. I zapravo do sad nismo imali problema s budžetom, makar, ne znam, saznali smo da općina Josip Dol ima budžet gotovo jednak kao mi. Dobro, okej, hvala ti Stela. Mi ćemo se sad odmoriti uz jedan glazbeni broj, a onda kada se vratimo ćemo nešto više o gradskom programu za mlade. Mladi u centru. Mladi u centru. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Mladi u centru. Moje ime je Filip Badovinac,
a naša današnja gošća je predsjednica Savjeta mladih grada Karlovca, Stela Žaja. Stela, evo, malo smo pričali o općenitom ustrojstvu Savjeta mladih kao takvog. Evo, nedavno ste ti i tvoj kolega iz Savjeta, Luka Šomek, bili na nacionalnoj konferenciji Savjeta za mlade Republike Hrvatske, pa evo, recimo, o čemu se tu radilo i što ste zapravo tamo čuli i vidjeli? Pa nacionalna konferencija Savjeta za mlade Vlade RH je bila konferencija na kojoj je sudjelovalo oko 80-ak od 150 oformljenih savjeta mladih. Kao primjer dobre prakse izdvojen je Savjet mladih grada Karlovca, Savjet mladih Bjelogorsko-Bjelogorske županije i općina Gradac. Tu je na panelisti je bio i naš gradonačelnik Damir Mandić. Na konferenciji raspravljalo se najčešće o problemima s kojima se susrećemo kao članovi Savjeta mladih, što ne valja, što bi se trebalo mijenjati. Najviše se fokusiralo na izmjene zakona, gdje se zapravo došlo do zaključka, to jest mi smo došli do zaključka da je zakon u redu i da zapravo ga ne treba toliko mijenjati, nego članovi Savjeta mladih se moraju bolje educirati o okvirima koje im zakon pruža. Znači, tu su, jako je došlo do izražaja da zapravo izuzetno velik broj članova Savjeta mladih, znači koji su bili na nacionalnoj konferenciji, uopće nije upoznat s okvirima djelovanja koji im zakon daje kao Savjetu mladih. Što misliš, kako je situacija u Karlovcu? Da li smo bolji po tom pitanju? Mislim da smo daleko bolji po tom pitanju. Kao što sam ranije spomenula, imamo osobu, višu stručnu suradnicu za rad s mladima, koja nadzire naš rad, koja nas upućuje na te okvire i koja nam zapravo kaže kada nešto možemo raditi, kada nešto ne možemo raditi i upravo zbog toga ne prelazimo neke naše ovlasti koje imamo. Evo, da, jako je lijepo za čuti da postoji neko ko toliko blisko i surađuje i pomaže u radu Savjeta mladih. Ovoga, a reci mi, da li su na toj nacionalnoj konferenciji sudjelovali svi savjeti mladih ili većina? Mislim, da li ih je bilo puno, malo? Pa da, bilo je negdje 80 savjeta mladih od 150 oformljenih u Republici Hrvatskoj, što je zapravo dosta velik broj i što je, ja mislim da je to izuzetno dobar broj. Jer se tu vidi, nikad se ne može očekivati da će doći svi ili da će doći većina, zato što jednostavno niti su svi savjeti mladih aktivni, niti sve zanima dalje to uopće. Tako da mislim da je ovo jedan lijepi broj koji se okupio. Super. Ovoga, a evo da dođemo nekako do najbitnijeg dijela, do gradskog programa za mlade, njegove izrade i općenito evaluacije starog gradskog programa za mlade. Naime, pročitao sam kako je upravo Karlovac, odnosno Savjet mladih grada Karlovca, ponovno po nebrojeni put, koliko ćemo danas spomenuti riječ primjer dobre prakse, pa je tako primjer dobre prakse i u tome da je prvi put Savjet mladih iznjedrio jednu kompletnu, sveobuhvatnu evaluaciju gradskog programa za mlade. Kako je to teklo i da li je bilo naporno zapravo prije svega? Pa prije svega bilo je naporno. Znači, na izradi evaluacije gradskog programa za mlade sudjelovali su članovi Savjeta mladih te Savjeta mladih i evaluator. To je bio gospodin Pero Desović, koji je kroz agenciju Ipsos pomagao nam provesti tu evaluaciju, koja je uistinu iscrpan dokument sa podacima, konkretnim podacima, koja nam je pokazala jako puno toga, koja nas je usmjerila za izradu novog gradskog programa. Po mom mišljenju, cilj evaluacije je to da nas usmjeri u izradu novog programa, jer program za mlade je najbitniji dokument koji se znači ono što je najbitnije Savjetu mladih za rad. Zapravo koji se jedini direktno tiče mladih kao takvih. A dobro, reci mi, bili ste nekako podijeljene u skupine, kako ste to odrađivali? Pa Savjet mladih grada Karlovca funkcionira kroz radne skupine. Radne skupine su podijeljene prema tematskim poglavljima programa za mlade. Znači, postoji radna skupina koja se bavi civilnim društvom i mobilnošću mladih, informiranjem i neformalnim obrazovanjem mladih, zdravljem i socijalnom skrbi mladih, zapošljavanjem i stambenim osamostaljivanjem i kulturom i sportom za mlade. Isto, svaka radna skupina na čelu ima jednog člana, te također i ostali članovi koje zanima rad u toj radnoj skupini su
članovi radne skupine, te stručnjake sa tog područja i mlade koji se time bave. Članovi savjeta mladih su u dogovoru s evaluatorom preispitivali svoju radnu skupinu i dolazili do podataka koje mjere su provedene, koje nisu, u kojoj mjeri su mjere provedene, te su vraćali podatke evaluatoru koji je napravio statistiku i koji je zapravo još jednom provjerio šta je provedeno i u kojoj mjeri. A evo, tvoje nekako onako baš ovoga osobno mišljenje, i da li si ti zadovoljan sa rezultatima evaluacije ili misliš da ima prostora za poboljšanje? Pa ja sam izuzetno zadovoljna sa rezultatima evaluacije, ali isto tako mislim da ima prostora za poboljšanje. Mislim da je ovaj strateški dokument je bio prvi takve prirode i ono što smo mi napravili kao Savjet mladih i prošli saziv Savjeta mladih što je napravio, da je jako velik posao. Područja koja možda malo manje su provedena su socijalna politika za mlade, zdravlje i zapošljavanje i stambeno osamostaljivanje, koje zapravo jesu ono na što se jako teško i najmanje može utjecati od strane udruga civilnog društva i slično. Te mislim da je zapravo da je jako puno toga provedeno i da će se provesti još jako puno toga. Super si ovoga naglasila kako je upravo evaluacija nekako baza i startna točka za izradu novog gradskog programa za mlade, pa šta se sad događa po tom pitanju? Pa evo, u toku je izrada novog gradskog programa za mlade u sklopu projekta hashtag Karlovac grad za mlade, koji je financiran od Ministarstva za demografiju, mlade i socijalnu politiku i obitelj. Malo sam pobrkala redu. Ma sve u redu. Okay. I ja imam isto probleme sa tim ministarstvom. S tim ministarstvom svi imaju probleme. Da, su u izgovoru. Ostavimo li. Uglavnom, znači, radi se kroz... Prvo su se odredile fokus grupe, gdje se radilo ispitivanje tih fokus grupa, te sada krećemo s radionicama. Radionice su prema tematskim poglavljima iz prošlog programa za mlade i ukoliko fokus grupe pokažu da je potrebna još neka nova, kako se zove, neko novo tematsko poglavlje ili ako neko treba izbaciti ili je u potpunosti sprovedeno, onda će se i to napraviti. Ne znam, mislim da neće biti potrebe za tim. Također te radionice, na kraju tih svih radionica, Savjet mladih će krenuti u pisanje novog programa za mlade. On će biti rezultat potreba mladih, rezultat nekih realnih mogućnosti koje nam nudi i grad i ono što smo napravili do sad. Te isto tako će se fokus staviti na ono što nije sprovedeno iz starog gradskog programa za mlade, te bi se neke mjere mogle koje nisu u konstantnoj provedbi i izbaciti iz novog programa za mlade. Da, upravo, i prilagodbu naku napraviti i tako dalje. Dobro, Stela, hvala ti. Ovoga, evo, pri kraju smo same misije, pa evo, možda za kraj da nekako prije svega ti čestitam na dobrom radu i zaželim ti ovoga uspjeha, ali to ćemo ovoga u samom završetku. Pa evo, možda da za one koji ne znaju ovoga i koje ne znaju što je Savjet mladih i tako dalje, da možda da ih uputiš gdje mogu saznati ili kako mogu doći do Savjeta mladih, kako kontaktirati Savjet mladih. Pa Savjet mladih se može kontaktirati preko društvenih mreža, imamo Instagram stranicu, imamo Facebook stranicu, također mjesto gdje mladi mogu dobiti najveći broj informacija je infocentar za mlade, pa tamo mogu dobiti informacije o Savjetu mladih, tamo i je zaposleno nekoliko članova, možete ih dobiti direktno njih, možete dobiti od voditelja infocentra, ali mislim da direktno ako se želite javiti Savjetu mladih s nekim idejom, s nečim što vas zanima, s nečim što bi htjeli provesti, što mislite na čem se treba raditi. Društvene mreže su i tekako načine na koje je to najlakše iz udobnosti doma. Pa je, nekako da, i najbliže, da. Najbliže ovoga mladima kao takvim. Dobro, Stela, evo još koliko, još 2 godine, jel tako je? Da, još 2 godine mandat. Ovaj saziv, pa evo ja ti želim puno sreće i nastavite tako dalje i budite i dalje ovoga primjer dobre prakse. Hvala puno. I hvala ti, Stela, na sudjelovanju u ovoj emisiji. Nadam se da se vidimo opet po pitanju ili nečeg drugog, ali Savjeta mladih. Ovoga, puno ti hvala. Dragi slušatelji, bilo je ovo sve za današnju emisiju. Slušamo se i sljedeće nedjelje. Lijep vam pozdrav. Mladi u centru i Trend Radio.
Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.